Iza gore Medvednice čeka vas Zagorje Bajka na dlanu. Oaza je to sačuvane prirode, zelenila, čistog zraka, blagih i zdravlju ljekovitih voda. Ako biste tražili mjesto za život primjeren čovjeku, mimo industrijskih i urbanih sklopova svijeta u kojem živimo, zacijelo biste među mnogima odabrali upravo Zagorje. Turistički je potencijal Zagorja velik i raznolik, zbog čega je ono i postalo vodeća destinacija kontinentalnog turizma. Odgovor na pitanje zašto se Zagorju čovjek uvijek vraća, dobrim dijelom leži u izvorima termalne i ljekovite vode, koji pretočeni u moderna kupališta s vrhunskim hotelima, wellness centrima i gastronomskom ponudom, Zagorje čine pravom hrvatskom kontinentalnom rivijerom, koju su poznavali i stari Rimljani. Hrvatsko Zagorje pripada prostoru središnje Hrvatske. Zasebna je geografska cjelina, na sjeveru omeđena vrhovima Maceljskog gorja i Ivanščice, te Medvednicom na jugoistoku. Zapadna granica ujedno i državna granica s Republikom Slovenijom je rijeka Sutla, a istočna vododjelnica porječja Krapine i Lonje. Povijest Zagorja seže još u starije kameno doba. O starohrvatskom razdoblju svjedoči uzorak pletera, geometrijskog ukrasa specifičnog za starohrvatsku kulturu. To je ujedno i najsjevernija točka u kojoj je pronađen spomenuti ukras. Veće naseljavanje Zagorja počelo je još u 12. stoljeću, čemu je doprinijela i gradnja obrambenih utvrda na vrhovima strmih reljefnih uzvisina. Stari mudraci su pričali, svaki je novi vrh brežuljka ujedno i nova bajka. Ona otkriva nove vidike, a zagorski brežuljci nude ih na tisuće. Zagorje uvijek ima za ispričati jednu bajku kada se vratite. To je bajka o blagim uzvisinama, na kojima se bijele male crkvice, gdje sjaje žuti slamnati krovovi, gdje ponosno stoje plemički burgovi i raskošne palače. To je bajka o bijelim zimama ili o vrućim izvorima u kojima je i za najveće studeni ugodno i toplo. Bajka je to o festivalima i predstavama, raskošnim trpezama, ukusnim autohtonim i finim vinima. Krapinsko-zagorska županija danas priča bajku i slavi šarenilo plodova. Tradiciju, kulturu, umjetnost, viteštvo, licitar za vjeru u ljubav. Zato mu se uvijek treba vraćati. Voda je život, a termalna voda uživanje. Uranjanjem u njezinu toplinu zapravo izravno dodirujemo vruće vulkansko zemljino srce. Mekani dodir otopljenih minerala na koži prirodni je put do opuštanja i osjećaja bezvremenske ugode. A kada se taj put osnaži baršunastim dodirom vještih dlanova, drevnim maseljskim tehnikama, spektrom difuznih boja, mirisa i zvukova, zadovoljstvo doseže eruptivne proporcije. Krapinske toplice poznate su po ljekovitim hipertermalnim izvorima još od 18. stoljeća. Danas to je poznati zdravstveni centar za reumatske bolesti i rehabilitaciju, centar za kardiovaskularnu kirurgiju i kardiologiju te centar za ortopediju i traumatologiju. Stubičke toplice, termalno kupalište i lječilište nalazi se podno sjeverne padine Medvednice i spominje još davne 1209. godine. Najveći doprinos za izgradnju kupališta i bolnice pripada zagrebačkom biskupu Maksimilijanu Vrhovcu. Poznato kupalište i izletište Tuheljske toplice najveći je wellness centar u Hrvatskoj. Vodeni planet, tik do zemlje, smještene na samom izvoru ljekovitog blata i termalne vode. U Donjoj Stubici nalaze se terme Jezerčica uz sam park prirode Medvednica.